svako može smatrati svašta. Ne? Mislim, ne postoji nitko tko nešto ne smatra, pa tako ni Marković. Ne? Niti će njega ko o tome pitati, niti će on o tome odlučivati. Da li će biti, o tome sam već govorio, pa o tome sam razgovarao naravno i sa gospodinom Milanovićem. Pa, čite, taj jedan strašan strah ljudi koje stranka donosi i dovodi, to nije naravno slučaj sa svima u politici, postoje ljudi koji nose stranku i koji donose stranci, koji o stranci ne ovise, ne? Bilo koje stranci, ne? To sam recimo ja bez lažne skromnosti, ne? Dakle, šta će Milanović odlučiti, to ćemo vidjeti. Obzirom da smo bili i ostali dobri, jer se Milanović za razliku od mnogih u politici ne boji jakih ljudi, a ni ja, mislim. To je jedan od razloga da smo dobri, ne? Vidit ćemo. Ako Milanović formira listu, i ako nas pozove, dapače, vrlo rado, bili smo dobri, bliski politički, bez obzira što se u svemu ne slažemo, pa ćemo biti i dalje. Evo, dakle, to je jedan, i to naravno bi bilo jako dobro i za hrvatsku političku scenu, jer njegova težina, značaj i utjecaj su bitno jači od snage i utjecaja SDP-a. To smo vidjeli i na zadnjim izborima.